Evo mi rukom iši ispred kamere. Evo, kao što možete vidjeti, nakon dva udarca mora pasti. Aha. Ako ga pogodi. Ako ga dva put pogodi, mora pasti. A, tako ovi tu sam sjedaju. Zato su mrtvi. Aha, svi ovi koji su dolje su mrtvi. Aha. Evo, dame i gospodo. Evo, dame i gospodo, potržite ih jednom aplauzom. Ipak. Malo bolje. Evo, dame i gospodo, čini mi se da je ostala ekipa.